Glava 15. Opet mi dođe riječ gospodnja govoreći, sine čovječji, što je drvo od loze vinove prema svakom drugom drvetu, ili loza vinova prema drveću u šumi? Uzima li se od nje drvo da se načini što? Uzima li se od nje klin da se objesi o njemu kakav sud? Gle, meče se u oganj da izgori, kad joj oba kraja sažeže oganj i sredina joj izgori, hoće li još biti zašto? Gledok bijaše cijela, ne mogaše se ništa od nje učiniti, a kamo li će biti zašto kad je oganj proždrije i izgorije? Zato ovako veli Gospod, Gospod. Kakvo je među drvetima šumskim drvo od vinove loze, koje dadoh ognju da ga jede, take ću učiniti stanovnike Jeruzalemske. Jer ću im nasuprot okrenuti lice svoje. Kad izidu iz jednoga ognja, drugi će ih oganj proždrijeti i poznaćete da sam ja, Gospod, kad okrenem lice svoje nasuprot njima. I obratit ću zemlju u pustinju, jer učiniše nevjeru, govori Gospod, Gospod.